kada jednom zaštitimo svoje biljke od niskih temperatura te eventualno posadimo neke lukovice, tijekom zime i nemamo puno toga zaraditi u našem vrtu. No to ne znači da ne možemo planirati kako ćemo urediti našu okućnicu i dvorište kada nam vremenska prognoza bude više sklona. Iz tog razloga danas ćemo vam predstaviti vrste vrtova kako biste se unaprijed pripremili za uživanje u proljetnim vrtnim radostima. Kako bi vrt na kraju izgledao baš kako ste željeli, trebalo bi pažljivo i promišljeno postupati od samog početka. Vrt je nastao iz potrebe da se opustimo i odmorimo od svakodnevnice i povučemo u sigurnost svoga prostora. Trebalo bi stoga paziti na odabir biljaka ovisno o klimatskim uvjetima te onom za što će nam biljke služiti, poput hladovine, zaštite od buke, znatiženih pogleda ili vjetra. U tu svrhu razvilo se nekoliko različitih vrsta vrtova. Postoje nekoliko vrsta vrtova. Prvo ću navesti formalni vrt. Dakle, to je vrt gdje imate osjećaj da je cijela priroda pod kontrolom. Prate ga, znači, uredno pošišani travnjaci, guste živice, vrlo lijepo oblikovane, zatim grmovi strogih forma, dobro šišani, znači tipa topijaringa. Zatim gredice koje su jednoobrazne, uglavnom uokvirene, dakle sa nekakvom fino oblikovanom niskom živicom. I cijeli taj sklad je vrlo uredan, čist, pedantno napravljen i odaje jedan mir i kontinuitet, znači, tijekom cijele godine. Za razliku od formalnog vrta postoje i oni neformalni, a najbolji predstavnik te vrste vrta je svakako ladanjski. Na prvi dojam on izgleda vrlo neuredno i stječete, dakle, osjećaj da je vrt prepušten prirodi, ali taj vrt je vrlo dobro isplaniran. U njemu se, dakle, tijekom godine obavljaju obimni radovi kako bi sve ostalo baš tako u jednom kreativnom neredu. Postoji, znači, veliki broj vrsta koje su ispremiješane, obično su to trajnice, lukovičasto bilje i kroz cijelu godinu, dakle iz sezone u sezonu, on se vrlo drastično mijenja, stalno se nešto u tom vrtu dešava i za razliku od formalnog vrta pun je boja, struktura, dakle vlada jedan ugodan nered. Ako su vam formalni preozbiljni, a neformalni izgledom prerazigrani, živite li u gradu među kućicama u nizu ili pak svoj vrt možete imati samo na terasi ili krovu, pravi izbor za vas su urbani vrtovi. Pošto je ponekad život u gradu ograničen skromnom kvadraturom životnog prostora i moderni, odnosno gradski vrtovi najčešće su manjih površina. Osim što ne zahtijevaju veliku njegu, karakterizira ih i minimalizam što se tiče biljnog materijala. Užurbani životni ritam, nažalost, nam ostavlja malo vremena za hobije poput vrtlarenja. Urbani vrtovi stoga su praktično rješenje za sve one koji svoju okućnicu, vrt ili terasu žele oplemeniti zelenilom, a da pritom ne izgube mnogo vremena na njegovo održavanje. Lijepo uređeni urbani vrt sastoji se primarno od zimzelenog bilja, oblikovanog u jasno modelirani geometrijski ili maštoviti apstraktni lik. Takav način oblikovanja bilja nazivamo topijari. Buksuz ili šimšir jedan je od najzahvalnijih zimzelena za oblikovanje topijarija. Velika prednost Crnogorice je i činjenica što svoje bogate listove zadržava tokom cijele godine, pa će vrt izgledati dekorativno tijekom svih godišnjih doba. A osim raznog ukrasnog bilja, možemo imati i ono nadasve korisno. Na vašim terasama vrlo zgodno možete uzgajati i povrće. Dakle, možete si priuštiti da na balkonu uzgajate sadnice paradajza, paprike, salate. Vrt se za razliku od interijera kao živo biće mijenja svake godine i kroz svakogodišnje doba. On stoga osim vašeg života oplemenjuje svaku građevinu, skriva nedostatke te naglašava karakter kuće. No nemojte zaboraviti da oblikovanje vrta ovisi isključivo o vašim afinitetima, odnosno želji za druženjem, uživanjem u prirodi, ali i o vremenu koje ćete posvetiti održavanju. Uređenje prekrasnog vrta tako je izazov za svakog kreatora koji se ne treba olako shvatiti.